Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu dnevnu bazu Libertas televizije. Naš gost danas, vikar je Franjevačkog samostana Male Braće, fra Stipe Nosić. Dobar dan i dobro nam došli. Pozdravljam vas i vaše gledatelje. Povod našem razgovoru danas je, nažalost ili na sreću, nažalost za nas, vaš odlazak u Zadar nakon 19 godina što ste proveli u Dubrovniku. Ovdje sam gotovo 19 godina, ali nije to kod nas ništa neobično da se mijenjamo, jer svako 3, odnosno 6 godina su franjevački kapituli u tim franjevačkim zajednicama i obično se mijenjaju ljudi. Recimo, gvardijan bude 3 godine i onda može, odnosno u pravilu 6 i može još 3, onda ne može biti starješina u samostanu, mora pauzirati, takvi su to propisi. A evo, ja sam ovdje iznimno dugo relativno, zahvaljujući i tom poslu koji sam vodio tu, odnosno kad sam došao, bilo je to 2003. u 10. mjesecu. Bilo je pred obnovom samo zapadno krilo samostana. Samostan je u ratu puno nastradao, 51 granata ga je pogodila i obnova je trajala dugo. Zahvaljujući Evropskoj banci za razvoj, zapravo Hrvatskoj državi, koja još uvijek, ja mislim, vraća taj kredit, mi smo jedan veliki dio samostana mogli obnoviti. Dakle, taj zapadni dio samostana gdje je knjižnica, nešto malo krovova je bilo obnovljeno kad sam ja došao, taj zajam je gotovo bio potrošen. Kasnije, zahvaljujući podizanju ulaznica u muzej i velikom interesu za našu ljekarnu i klaustar, smo mogli sami obnavljati i pomagati drugim samostanom. Tako da je veliki dio samostana danas obnovljen. Mislim, eto, ja sam se našao na tom mjestu, zahvaljujući možda i mojim sposobnostima u organizaciji posla, sam ostao tako dugo. Tako da je to pomalo kod braće izazivalo nelagodu, kako on tako dugo dolje. I eto, sad idem napokon u Zadar. Ali velike su to zapravo povijesne stvari, obnova samostana, koji je, kako ste rekli, bio teško oštećen. Da, to je. Tako da je to naša sreća. Pa recimo tako, sreća i naše zajednice, jer da nije bilo takvih prilika, da nije bilo rata, ne bi se ni obnavljao, vjerojatno. Da. Jer nakon svih tih katastrofa uvijek su se događale obnove. Recimo, samostan je tada 1667. u velikom potresu nastradao, zapravo izgorio. Izgorila crkva i taj dio gdje je knjižnica, izgorila knjižnica, zapadno krilo. I onda je tada, zahvaljujući pomoći izvana, koji su fratri išli skupljati, obnovljeno, ali je to trajalo dugo, dugo, dugo. Ova obnova je išla relativno brzo, zahvaljujući tim sredstvima koja smo mogli utržiti, tako reći, u kući. Predlažem jedan kratki predah, vraćamo se razgovoru odmah. Dragi gledatelji, svakako ostanite uz nas. Poštovani gledatelji, vraćamo se razgovoru u emisiji na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je još kratko vikar Franjevačkog samostana Male Braće u Dubrovniku, fra Stipe Nosić. 19 godina u Dubrovniku, 19 godina u službi. Tu vratit ćemo se naravno na tih 19 godina, ali ja vas sad moram pitati, kada odlazite u Zadar i što vas tamo očekuje? Pa za jedan mjesec i pol, ne znam još točno kad ću ići, jer trebamo te neke organizacijske stvari napraviti, ljude koji dolaze uvesti u posao, jer je ovo što sam ja radio, što se tiče muzeja, na primjer, i računa i organizacije oko tog posla, veliki je broj tih ljudi koji posjećuju samostan i preko agencija ili pojedinačno. Treba neko ući u taj posao, tako da ću malo morat kolegi koji će to voditi pokazati. A u Zadru me očekuje isto posao. Sad se, na primjer, to je samostan stariji od ovoga možda. Tamo kod Orgulja, kod Pozdrava suncu, ja, odmah na poluotoku je to stari samostan.
Gradio ga je izgleda Franjevac, arhitekt koji je radio i naš samostan ovdje, Vito iz Kotora, kao što je radio samostan u Puli. To se baš nije puno o tome pričalo, nisu ni znanstvenici došli do tih saznanja, iako je to bilo u tradiciji. A taj fra Vito je bio toliki graditelj poznat da je napravio Dečane manastir i njemu je napisano gore iznad ulaza u taj u tu crkvu, u hram, na primjer, da je napisano da je u kamenu da je radio fra Vito iz Kotora. Tamo taj klaustar je u nekom smislu trapezoidnog oblika sličan i našim, ima nekih elemenata koji je i naš, samo što je onaj tamo bio uništen. Ovaj naš klaustar je sačuvan. Ali tamo se radi jedan dio upravo sada, ali mislim veliki dio samostana, stariji dio koji je bio oštećen u ratu, isto će također trebati obnavljati. Tako da ćemo i od ovih novaca što tu zaradimo upotrijebiti ili što smo zaradili, upotrijebiti kao i ostalom i što smo do sad radili za obnovu drugih samostana, tako ćemo to upotrijebiti za taj stari samostan. Možda bude još jedna knjiga poput ovoga, ove koju ste izdali prošle godine, naime knjiga o klaustru samostana Male Braće, remek dijelo stvaralaštva. Da. Da, prije toga sam izdao knjigu o ljekarni, to je isto bilo da. Relativno slučajno. Slučajno, naime, došao je jedan njemački novinar koji je tražio podatke o ljekarni povodom 700. obljetnice, jer je službeno ušla u te krugove apotekarske, da je ljekarna već iz 1317. godine. I onda, dajući njemu podatke iz arhiva i popravljajući njegov tekst, jer sam ja studirao u Njemačkoj pa sam mogao i u tom smislu pomoći, otkrio sam da ne znam o toj ljekarni puno. Primjer, nisam ni znao da je ona na tri mjesta djelovala, da je 220 godina čak bila u malom klaustru, gore u drugom klaustru. Da. I sve te podatke sam objavljivao i u vašem glasilu, glas grada, i u drugim ovim lokalnim novinama. I onda se na koncu složio to u knjigu koja je prodana uskoro ili više od 1000 primjeraka. Dakle, rijetkost za naše prilike da se toliko toga kupi. Ali to su uglavnom vodiči kupovali ili oni koji su farmaceuti koji se zanimaju za takve stvari. A knjiga o klaustru je došla baš, eto, zahvaljujući tom interesu sam pošao gledati, šetam kroz to dvorište, već je to skoro 19 godina, a ne čitaš iz tih kamenih znakova koji su tu, ne čitaš dovoljno, odnosno ne znaš. Jel? I onda sam malo pokušao istraživati iz ono arhiva koji je relativno u tom smislu sačuvan, jel? Barem iz novijeg doba nakon tog potresa. I nastala je knjiga koja otkriva u biti, jer sam ja otkrio puno, puno stvari, kako je izgradnja tekla, bogatstvo tih kapitela kojih je 60, koji je gotovo svaki različit, koji ima svoju poruku i to liturgijsku poruku sa brojevima iz Biblije. I time sam zapravo zaključio da Miho Brajkov, koji se računa kao klesar, nije sam radio sigurno jer ima do njegove ploče odmah drugi klesar koji je tu imao grob, ali je ispalo tako, odnosno austrijski inženjer koji je 1861. bio tu, je otkrio tu ploču, bila je poznata i vidljiva na pilonu i on je na ključu napisao da je to Miho Brajkov napravio klaustar. Je tako u biti piše da je radio klaustar, da je radio. Radio, znači, ne napravio ga čitavog, jer nije moguće. On je, vrlo brzo je taj klauster napravljen. I onda sam, dakle, zaključio da je taj klauster radio, ne zaključio, nego postoji, čak na našoj web stranici službenoj piše da je Vito iz Kotora. Neki povjesničari su, dakle, zabilježili taj podatak.
I otkrio sam toga našega Vitu iz Kotora kao Franjevca na jednom kapitulu između ovih tih ptica, kako zove, orlova, koji su karakteristični za Franjevce i kojih ima najviše u klaustru, 10 čini mi se, uz druge životinje domaće i ove druge likove. On je tamo sa tom franjevačkom kapom, jel, oko glave, a svi drugi likovi u biti imaju te srednjovjekovne zaštitne kape. Puno se, iznimno se puno bavite poviješću samostana klaustra Reda Male Braće u Da. Dubrovniku. Je li ova knjiga kruna vašeg bavljenja? Pa mislim, čovjek, eto, kažem, nekada ga ta sredina potakne. Ja nisam povjesničar, bavio sam se moralkom, predavao u Rijeci moralku nakon studija u Njemačkoj, jel? Malo, jel? Ali onda sam, eto, život me ponio ponovno u Njemačku na našu misiju, gdje sam bio 6 godina i onda 2003. sam došao tu. Ali tada me je gradnja obuhvatila. Onda smo pisali malo o obnovi te, nekoliko stručnjaka koji su radili na obnovu sa svim podacima su dali svoje doprinose. Ja sam to organizirao i Dubrovnik, revija Dubrovnik je objavila, to je vrlo vrijedno. Dakle, sa svim nacrtima, sa predlošcima, sa onim saznanjima koje su ljudi došli u tom trenutku, otkrivajući i freske koje su tada se našle, a iz 14. stoljeća, dakle iz početaka izgradnje. Koliko ljudi zapravo uopće znaju, običan čovjek u Dubrovniku, o samostanu, o Redu Male Braće i njihovoj važnosti u gradu, kroz Pa, povijest grada? mislim, poznat je samostan Male Braće jer je ondje na Apsolutno, tako ulazu je. i ljudi znaju ovako po propovjedima, po ispovjedima, po onom što se crkvenog života tiče, što je vrlo, vrlo važno. Jel? Ali ovo što unutra, mnogi od tih ljudi nisu bili. Mi smo za one neke dane, kad su bile otvorena vrata ili noć muzeja, puštali ljude u knjižnicu, pa u dio gdje su te freske. To je iznenađenje. Iznenađenje bi bilo i za mene, a kamali ne. Dakle, da nisam sudjelovao kod izgradnje. Ali, to je. Dakle, ljudi nemaju šanse, a pogotovo prije do nedavno tu bila klauzura, zatvoreno, nije se moglo ući, ni muško, ni žensko, osim oni koji su tamo bili zaposleni, odnosno koji su nekim poslom bili mi dopušteno da uđe. Nije se moglo čak ni u vrt. Medović je bio fratar koji, kad se vratio sa studija, mu je bilo onemogućeno, odnosno nije mogao mu doći niko da ga slika. I pokušali su mu napraviti studio, nudili zapravo u vrtu gdje je sad ta kuća izgorena, koju smo obnovili nedavno. Međutim, on to nije prihvatio upravo zato jer je bila klauzura. Ni u vrt nije mogao niko doći. Sad smo otvorili tamo ulaz, odnosno ulaz je već bio sa Medovićeve ulice, jedno stepenište prema toj kući koju smo isto obnovili nakon, eto, što je 37 godina narušavala Da. vizuru starog grada. O tome ćemo svakako još razgovarati. Predlažem još jedan kratki predah. Vraćamo se uskoro razgovoru u emisiji na dnevnoj bazi. Ostanite uz nas. Poštovani gledatelji, vraćamo se razgovoru u emisiji na dnevnoj bazi. Naš gost je vikar Franjevačkog samostana Male Braće u Dubrovniku, fra Stipe Nosić, koji nam uskoro odlazi u Zadar. Evo, kažete da ljudi znaju nešto o samostanu. Tu je i apoteka o kojoj se puno priča, o kojoj se uči i u školi. Između ostalog, međutim, malo ih je bilo. Ne mora biti noć muzeja, kako vi kažete, da bi i naši sugrađani mogli doći i vidjeti svo to, ne moraš, skriveno blago do Da. nedavno. Je li tako? Da, muzej i klaustar mogu doći Tako je. vidjeti, to nije problem, jel, uvijek, pogotovo oni koji dođu i u crkvu može Tako je. proći, tako da svi građani koji žele mogu reći da mogu malo vidjeti ili uzeti knjigu I koja je uzeti napisana, knjigu. kupiti da zaradimo nešto. Tako je. Dakle, mogu bez problema Da.
ući. Ali sad u vrt, evo, kažem, otvoren je taj dio i gore će se, zavisi od sada ovih ljudi koji će to voditi, moći događati mali koncerti, izložbe, različita događanja, jer je to fantastičan prostor u vrtu. Sa Da. zidina se to može vidjeti. Velika dvorana, 130 kvadrata, dakle, to je vrlo lijepo ispalo Fantastično, sve. da. Evo, spomenuli ste nedavno i obnovljenu kuću. Možete li nam nešto reći o njoj? Koliko je tu posla bio? Posao obnove Da. vrlo skup. Dakle, to je ta kuća koja je 1983. godine služila kao tvornica za izgradnju svijeća, voštanica. I odatle su išle svijeće jedno vrijeme, dakle, sagrađene 1925. Jedno vrijeme su svijeće išle čak i u Makedoniju, po čitavoj ondašnjoj Jugoslaviji. Ja sad pitam kako su ljudi, radnici vjerojatno, nosili gore vosak, svijeće, gotove dolje na Stradun i kako je to išlo. Ali od toga su, dakle, Franjevci živjeli, kao što sad, na primjer, žive od muzeja, od tih ulaznica, u klaustar i u ljekarnu. Ali kad je se to i prije, vjerojatno prije nego je zapaljena, je prestao bio taj proces izgradnje svijeća. A onda kad je zapaljena, stajala je tako jer se nije vidjelo smisla šta će se u njoj događati. Odnosno, nije bio pristup. Pristup je kroz samostan. A onoga koji bi htio doći gore, treba proći ući u samostan, kroz klaustar, kroz samostan, stepeništem, uz zidine, sve gore. Dakle, to je vrlo teško organizirati, a pogotovo obnovu isto. I imali smo sreću da smo dobili dizalicu, da možemo staviti dizalicu na mjestu Paščare gdje su taksisti parkiraju i preko tih zidina smo odnosili otpad i donosili materijal, čak željezna cijela konstrukcija koja je gore učvrstila tu zgradu je u dva dijela, čini mi se, donesena i stavljena na mjesto, jeli, preko zidina. I tako da je taj posao glavni radovi završen u 5-6 mjeseci, jeli, onda kasnije malo oprema i to. Dakle, da nije bilo toga, te sreće, vjerojatno bi ta ostanica ostajala 50 godina tako. Hvala Bogu, nije. Obnovljena je. Obnovljen. Obnovljena je i tu je. Mladih nekako čini se da fali svugdje. Mladih ljudi. Nove snage. Osim tamo gdje je, nažalost, kako je vrijeme danas, profit. Tu mladih ne nedostaje. Jer se sve okrenulo profitu, sve se okrenulo novcu. Ili se to meni čini, ali mislim da ne čini. Da, tako funkcionira danas život preko novca, a mladih nema. Duhovnost, gdje je tu duhovnost i gdje su To. mladi, imali mladih snaga u, evo recimo, redu Franjevaca? Imaju mladi, zapravo imaju duha i imaju i duhovnost, imaju smisla, oni su puni ideala i to je poznata stvar, ali ih stari, mi stari pokvarimo. Dakle, kad dođu u tu fazu da završe studij, onda počne taj trka ili ne znam, odrastu, počne ta trka za onim materijalnim, za novcem i tu je ta greška. Ali to je tako u čitavom svijetu. Međutim, ovdje je problem u nas što i cijeloj Europi, što mladih nema ni Franjevaca za to. Mi sad zatvaramo samostane, taj Dubrovnik će još ostat jer je izvor prihoda za život tih naših staraca i nas u drugim dijelovima Hrvatske, u ondje gdje živimo. Mi smo, na primjer, kad je se dogodio potres u Zagrebu, kad je nastradao samostan Franjevački u Kaptolu, iako je to druga zajednica, poslali odavde 1 milijun kuna. Pitali ste i koliko košta voštanica, preko 1 milijun eura je koštala. Dakle, to je 8 milijuna i 100 tisuća kuna otprilike. I od toga je država u vidu PDV-a to dobila 1 milijun i 600 tisuća kuna. Dakle, time smo pomogli i široj zajednici i onima koji su nastradali da država može
i napraviti kuću. Evo, Franjevački samostan Male Braće i omiljeno je mjesto za ispovijed naših sugrađana uvijek. Uvijek je netko na raspolaganju, naši ljudi najviše vole dolaziti tamo, pogotovo kad su veliki i najveći kršćanski blagdani. Znaš što je to tako? A mislim, u samostanima je uvijek više ljudi, jeli, više Franjevaca, bilo barem, i onda je bila veća mogućnost. Držale su se i kao pazilo se da uvijek neko bude na raspolaganju, raspored neki. Jeli. Danas to, nažalost, više nije. Uoči misa ispovjedamo i tako preko misa i za te velike blagdane. Međutim, sad je pitanje za te dane su nam dolazili i drugi svećnici, jer je tamo puno, pogotovo mladi, ta tri dana koji su pred Uskrs i pred Božić, bude zaista navala. Ali sad je pitanje koliko će to još biti, jer nema ispovjednika, nema svećenika, bar ih nema u samostanu. Pitanje je sad organizacije, ali međutim većina sad se ispovijeda organizirano po župama. A ovdje je u samostanu Male Braće i drugi problem, od kad je uvedena naplata parkirališta. Kad sam ja došao, nije bilo tamo, ni u cijelom gradu, ni okolo, ni u starom gradu. I tada su ljudi, ovi koji su znali, mogli doći, nađe mjesto i on dolazi u crkvu. Sad ako dođe i nađe mjesto slučajno, mora mobitelom plaćati. To je veliki je problem što ljudi zapravo je onemogućeno doći u taj dio grada. Općenito u stari grad, u staru gradsku Evropu. Ali drugi gradovi imaju neki drugi sistem. Recimo u Zadru je nedjelja slobodna za parkiranje. Građanima, tako. Evo prijedlog. Ja ću tamo slobodno u nedjelju. Da. Prostipe, hoće li vam nedostajati Dubrovnik? Pa je, sigurno. Jedan dio života sam ostavio tu i eto puno učinio što iz moje perspektive, pogotovo što su taj rad na neki način ostao zabilježen. Inače, se vrlo brzo zaboravi ako nešto nije zapisano. Ja ne znam šta je bilo pred godinu dana, a tako i ljudi, zaboravlja se. Dakle, ovdje je obnova opisana i ostala zapisana. Te moje knjige su na neki način vađenje iz kutija starih, iz arhiva i sa malo inventivnosti su dale neko novo svjetlo na te vrijednosti koje imamo. Prstipe, hvala vam na knjigama, hvala vam na tih 19 godina, na svemu što ste napravili u Dubrovniku i naravno želimo vam svu sreću i u Zadru i hvala vam što ste došli. Hvala i vama. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Ostanite svakako i dalje uz program Libertas televizije. Doviđenja. We'll be right back.